Lijepi pozdrav svima. Evo nas i u trećoj lekciji o skupovima. U prvoj lekciji naučili smo osnovne stvari o skupovima, u drugoj smo učili o uniji i presjeku skupova, a u ovoj ćemo naučiti što je to podskup skupa. Na kraju videa bit će i zadaci za vježbu. Ako su vam moje video lekcije od koristi, lajkajte ih, komentirajte, dijelite i pretplatite se na moj YouTube kanal. Pa krenimo redom. Primjer prvi. Proučimo skupove zadane Venovim dijagramom. Ajmo ovdje uočiti koji elementi pripadaju skupu A. Već smo u prijašnjim lekcijama naučili da uočimo gdje se nalazi slovo A, uz koju kružnu liniju se ono nalazi i svi elementi koji se nalaze unutar te kružne linije pripadaju skupu A. Ovdje, dakle, to će biti svi oni elementi koji su unutar ovog žutog područja. I koji su to onda elementi u skupu A? Pa to su 1, 2, 3 i 4. Ovo slovo B ne predstavlja element jer uz njega nema točkice. Rekli smo, uz svaki element se mora nalaziti točkica i ta točkica zapravo predstavlja element. Znači, ova točkica predstavlja 1, koji je element skupa A, ova točkica 2, ova 3, ova 4 i dakle to su elementi skupa A. A ovaj B je oznaka za ovaj tu manji skup koji je omeđen ovom kružnom linijom. Ajmo sad zapisati onda čemu je jednak skup A. Dakle, A je skup u kojem su elementi 1, 2, 3 i 4. A skup B, dakle slovo B nam piše uz ovu kružnu liniju, pa je taj skup B ovdje prikazan ovim dijelom kojeg smo sad obojili zeleno. I koji su onda elementi skupa B? Pa to su brojevi 1 i 3. Dakle, možemo zapisati B je skup čiji su elementi 1 i 3. Kao što vidimo ovdje, svi elementi koji su u skupu B ujedno su i u skupu A. Znači, svi ovi koji su u ovom manjem skupu ujedno su i u većem skupu. U takvom slučaju kažemo da je skup B podskup skupa A. Dakle, onaj manji skup koji je sadržan u većem skupu, kažemo da je on podskup onog većeg skupa. Običnim jezikom bismo rekli da je skup B dio skupa A, a u matematici kažemo da je skup B podskup skupa A. Još jednom da ponovimo zašto. Zato što za svaki element skupa B, dakle za ovaj 1 i 3, vrijedi da su ti elementi ujedno i elementi skupa A. 1 i 3 su ujedno sadržani i u skupu A. Dakle, ako za svaki element skupa B vrijedi da je on ujedno i element skupa A, onda kažemo da je skup B podskup skupa A. I pišemo to kratko ovako. Znači, ovaj zapis čitamo, skup B je podskup skupa A. Dakle, oznaka za podskup je polegnuto slovo U, polegnuto na desnu stranu, i dolje ide ravna crta. Dakle, ovaj zapis čitamo, skup B je podskup skupa A. Ovaj znak sam čitamo je podskup. Pa onda još jednom da ponovimo, ovaj zapis čitamo, skup B je podskup skupa A. Nadalje, uočimo i zapamtimo. Kao prvo, prazan skup je podskup svakog skupa. Evo ovdje imamo skup A i možemo si zamisliti da unutar njega kružnom linijom označimo još jedan skup, ali tako da u njemu nema ni jednog elementa. Kako se zove taj skup koji nema ni jedan element? Pa to je prazan skup, možemo tu oznaku i staviti kraj njega. I evo, na ovoj sličici vidimo kako to zamišljamo da je prazan skup podskup skupa A, znači kao dio skupa A. Dakle, prazan skup možemo simbolički zapisati, prazan skup je podskup skupa A. Druga stvar koju je dobro uočiti je da svaki skup je sam svoj podskup. Možemo zamisliti, dakle, kad tu gledamo elemente skupa A, da ih zaokružimo jednom malo manjom kružnom linijom, ali opet takvom koja će obuhvatiti sve elemente skupa A. Onda i ova manja kružna linija također predstavlja skup A, jer su isti elementi
unutar tog skupa, koji su i u skupu A, i vrijedi dakle da je skup A sadržan sam u sebi. Dakle, skup A je sam svoj podskup. Sjetimo se što smo rekli, kako ćemo proučiti da li je neki skup podskup od onog drugog skupa, pa tako da za svaki element iz onog manjeg skupa provjerimo da li je on ujedno i element iz većeg. Pa ako gledamo ovdje je li svaki element iz ovog manjeg skupa ujedno i element iz većeg, pa je. Onda je ovaj manji skup podskup većega, a zapravo istovremeno vrijedi da su jednaki pa se jednako i zovu. Jednaki su zato što imaju jednake elemente. Dakle, skup A je sam svoj podskup. I to vrijedi za bilo koji skup, da je on sam svoj podskup. Dakle, rekli smo ovaj znak čitamo je podskup. Kako ćemo čitati ovaj znak? Pa naravno nije podskup. Ajmo uočiti na ovom primjeru koji od ovih skupova je podskup od onog drugog skupa. Predlažem da zaustavite video i da simbolički zapišete koji skup je podskup od kojega. Malo da i vježbate pisati ovaj znak, a i da razmislite koji skup je ovdje podskup od kojeg. Ajde, zaustavite video pa zapišite to na papir, a onda pokrenite video dalje. Zaustavite ga sad. Pa nadam se da ste dobro uočili da je ovdje skup K podskup skupa T. Jer je skup K dio skupa T, jer a to dio u matematici kažemo podskup. Dakle, pišemo ovako, skup K je podskup skupa T. Sljedeće pitanje je li ovdje i T podskup od K? Ajde, zaustavite video pa simbolički zapišite odgovor na to pitanje. Je li skup T podskup skupa K? Zaustavite video sad. Pa kao što vidimo, skup T nije podskup skupa K, jer u skupu T imamo i ovaj element C koji nije u K. Znači, skup T je veći od skupa K i onda on ne može biti podskup. I pišemo to ovako. Skup T nije podskup skupa K. Idemo na primjer drugi. Zadani su skupovi. C je skup čiji su elementi x, y i D je skup čiji su elementi y, a i x. Umetni znak je podskup ili nije podskup. Pod A između C i D. Što vrijedi za C u odnosu na D? Je li skup C podskup skupa D? Kako ćemo to provjeriti ako nemamo Venov dijagram, već ovako skupove zadane vitičastom zagradom? Pa tako da vidim za sve elemente iz ovog prvog skupa, iz C, da li su oni ujedno i u D? Pa koji su elementi skupa C? To su x i y. A jesu li oni ujedno i u skupu D? Pa jesu, i x i y. Onda skup C je podskup skupa D i pišemo odgovarajući znak između. Pod B, je li D podskup od C? Zaustavite video pa recite sami, zaustavite ga sad. Znači, sad ćemo za svaki element iz skupa D provjeriti da li je on ujedno element skupa C. Znači, krećemo sad od skupa D, njegovi elementi su y, a i x. Jesu li svi oni ujedno i u skupu C? Pa nisu, evo element A nije u skupu C. Onda skup D nije podskup skupa C. Pod C, je li skup D podskup skupa D? Zaustavite video pa recite sami, zaustavite ga sad. Je, rekli smo da je svaki skup sam svoj podskup. Pod D, je li prazan skup podskup skupa C? Zaustavite video pa recite sami. Zaustavite ga sad. Da, prazan skup je podskup svakog skupa, pa tako i skupa C. Pod D, je li D podskup praznog skupa? Zaustavite video pa recite sami. Zaustavite ga sad. Ne, nije. Jer u skupu D imamo elemente y, a i x, a oni nisu u praznom skupu, znači D nije podskup praznog skupa. Kad bismo zamijenili ova dva skupa, znači da tu prvo piše prazan skup, a tek onda D, vrijedilo bi da prazan skup je podskup od D. Ali ovo ne vrijedi da bi D bio podskup od praznog skupa. F. Je li skup čiji su elementi A i Y podskup skupa D? Ajde, zaustavite video pa recite sami. Zaustavite ga sad. Učenici kad prvi put vide ovakav zapis malo zastanu
Međutim, ajmo znači još jednom uočiti što predstavlja ovaj zapis. Vitičasta zagrada kaže da se radi o skupu. Znači, ovo je skup čiji su elementi A i Y i pitanje je je li taj skup podskup skupa D. Znači, idemo provjeriti za svaki element ovog skupa, prvog skupa, jesu li ti elementi ujedno i elementi skupa D. Elementi ovog prvog skupa su A i Y i da vidimo jesu li oni u skupu D, pa jesu, i A i Y jesu, znači ovaj prvi skup je podskup skupa D. Bez obzira što gore u tekstu zadatka nismo posebno izdvojili ovaj skup s elementima A i Y i nismo mu dali neko posebno ime. Znači, ne mora to biti zadano u tekstu zadatka. Može vam u podzadatku jednostavno biti označen takav skup, znači skup s elementima A i Y, je li on podskup od D? Vidimo da je i objasnili smo zašto. Pod G, ajde zaustavite video pa recite koji znak ovdje ide, zaustavite ga sad. Dakle, ovo je skup čiji je element samo slovo A, znači skup sa jednim elementom, i provjeravamo je li on podskup od skupa C. Dakle, je li ovaj element A ujedno sadržan i u skupu C? Kad pogledamo gore kako je definiran skup C, vidimo da u njemu nema slova A, dakle ovaj skup onda nije podskup skupa C. I pod H, ajde zaustavite video pa razmislite koji znak ovdje ide, zaustavite ga sad. Dakle, pitanje je je li skup C podskup skupa u kojem su elementi x, y, a i b. To provjeravamo tako da vidimo je li svaki element skupa C ujedno sadržan i u ovom skupu. Pa ajmo vidjeti koji su elementi skupa C, to nam piše ovdje gore, to su x i y. I jesu li onda x i y sadržani u ovom skupu? Jesu. Onda skup C je podskup ovog skupa. I time smo gotovi sa drugim primjerom. Idemo na treći. Među odnosi skupova M, J, A i U, znači imamo ovdje skupove M, J, A i U, vraćamo se na tekst, među odnosi skupova M, J, A i U prikazani su Venovim dijagramom bez posebnog prikaza elemenata. Dakle, zamislite da postoje elementi, da su tu i neki elementi. Nisu prikazani, ali zamislite da ih ima. Simbolički zapiši sve odnose je podskup među tim skupovima. Znači, ajmo zapisati pomoću imena tih skupova koji od njih jesu podskup nekog drugog skupa od njih. Ajde, zaustavite video pa probajte ovo prvo riješiti sami. Zaustavite ga sad. Ajmo sad i zajedno. Evo, ja ću krenuti od ovog malog skupa A. Što uočavam? Čiji podskup je skup A? Pa kao prvo, A je podskup skupa J. To ću prvo zapisati. Što još vrijedi za skup A? Čiji je još on podskup? Pa ujedno je i A podskup skupa M. Vidimo da je A unutar M. Dakle, i to možemo zapisati. Je li skup A još nečiji podskup? Nije. On je samo podskup od J i od M. Ajmo sad vidjeti za skup J. Je li on nečiji podskup? Pa je, on je sadržan u skupu M. Dakle, J je podskup od M. Je li J još nečiji podskup? Nije. Imamo još skup U. Čiji je on podskup? On je također podskup skupa M. Svi ovdje skupovi koje imamo su podskupovi skupa M. Znači, još je i U podskup skupa M. Je li skup M nečiji podskup ovdje? Pa nije podskup od nikog od ovih manjih skupova. Dakle, više nemamo ovakvih relacija, neki skup je podskup nekog drugog skupa. Međutim, možemo se prisjetiti da je još i svaki skup sam svoj podskup, pa još i to zapišemo. Međutim, ja nekako kad pitam učenike da mi napišu ove međuodnose, ne tražim da mi i to pišu. Međutim, ako želite, možete i to dopisati, da je skup A podskup samom sebi, isto tako skup J, skup U i skup M. Međutim, kažem, ja ne očekujem ova zadnja četiri zapisa, već uglavnom pitam za ova prva četiri. Možda nije loše da ih zapisujete za svaki slučaj, ako je vaš učitelj ili profesor mislio i na to. Uočimo još ovdje da za ovaj skup A koji je podskup od J i J koji je podskup od M, možemo zajednički ovako zapisati.
Dakle, A je podskup skupa J, a J je podskup skupa M. To ovdje i vrijedi na slici. Znači, možemo jedno za drugim pisati ovako tko je čiji podskup. I ovdje se ujedno podrazumijeva onda i da je skup A podskup skupa M. Idemo na četvrti primjer. I to je zadnji primjer koji zajedno rješavamo. Ispiši sve podskupove skupa A. Čiji su elementi? 5, 6 i 7. Na što se misli pod ovo ispiši sve podskupove? Pa pomoću vitičaste zagrade. Znači, pomoću vitičaste zagrade idemo zapisati sve skupove koji su podskupovi skupa A. Dakle, podskupovi skupa A su, krenut ćemo od onog najmanjeg, a najmanji je prazan skup. Prazan skup je podskup svakog skupa, pa tako i skupa A. Nakon toga, znači zarez stavljamo, idemo sad navesti sve one skupove koji imaju samo jedan element, a koji su podskupovi skupa A. Dakle, to će svakako biti skup čiji je element broj 5. Znači, on je sigurno podskup skupa A, jer broj 5 imamo u skupu A. Koji još jednočlani skup je također podskup skupa A, pa naravno onaj koji ima u sebi broj 6, a isto tako i onaj koji u sebi ima broj 7. Evo, time smo nabrojali sve skupove koji imaju samo jedan element, a jesu podskupovi skupa A. Idemo sad nabrojati one koji imaju po dva elementa. Pa evo, to će biti skup sa elementima 5 i 6, zatim skup sa elementima 5 i 7 i skup sa elementima 6 i 7. Dakle, ovo su svi skupovi koji imaju po dva elementa, a jesu podskupovi od A. Možemo li još neki napisati koji ima dva elementa, a podskup je od A? Ako bi napisali obrnuto, na primjer, prvo 6 pa onda 5, to je isto što i ovaj skup 5-6. Već smo prije rekli da redoslijed elemenata nije bitan. Znači, skup s elementima 5 i 6 je jednak skupu s elementima 6 i 5. Znači, taj drugi nećemo pisati jer je to isto kao i ovaj skup. I nema drugih skupova koji imaju dva elementa, a podskupovi su od A. I sad nam još preostaje skup koji ima tri elementa i podskup je od A. A to će biti upravo onaj koji ima sva tri ova elementa, 5, 6 i 7, a to je sami skup A. I drugih skupova nema koji bi bili podskupovi skupa A. Time smo riješili ovaj zadatak. Dakle, još jednom, prvo smo napisali ovo podskupovi skupa A, dvotočka, možete i napisati tu još i riječ su, znači podskupovi skupa A su, pa ih onda nabrojite. Ili ne morate pisati ovaj tekst, ali onda ovdje na kraju dopišite da su ovo podskupovi skupa A. Znači, ili sa onim tekstom gore, ili simbolički dopišite ovo. Jedno i drugo je dobro. Evo, time smo riješili i zadnji primjer i sad idemo na zadatke za vježbu. Ovo nam je prvi zadatak za vježbu, imamo ih 8. Ovo je drugi zadatak, treći, četvrti i peti. Šesti zadatak, on je označen zvjezdicom i svi dalje su označeni zvjezdicom jer su malo teži. U ovim zadacima ćemo se ujedno prisjetiti presjeka i unije skupova, pa povezati to sa podskupovima. Dakle, malo teži su, evo, šesti zadatak, sedmi i osmi. Za naprednije učenike. A onih prvih pet je za sve. Predlažem da sad zaustavite video, da se vratite na prvi zadatak, riješite ga na papir, zatim isto tako se prebacite na drugi zadatak, riješite na papir i tako dalje sve do osmog zadatka. A tek kad sve riješite na papir, onda pokrenite video dalje da vidite i moja rješenja i da ih usporedite sa svojima. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam rješenja. Ovo je rješenje prvog zadatka, zaustavite video pa usporedite sa svojim. Ovo je rješenje drugog zadatka, odnosno ovo su rješenja drugog zadatka. Zatim rješenje trećeg i četvrtog zadatka, rješenje petog zadatka, ovo je rješenje šestog zadatka, rješenje sedmog i rješenje osmog. Ako vam je ovaj video bio koristan, lajkajte ga, pretplatite se na moj YouTube kanal. Slobodno dopišite i neki komentar ispod videa i dijelite moje videe i drugima. Lijepi pozdrav svima!